Znaš li da zahvalnost nije samo osjećaj, nego ključ koji otvara vrata neočekivanih prilika? Kada prestaneš juriti za onim što nemaš i počneš cijeniti ono što već jest, energija oko tebe se mijenja. Svaki udah postaje dar, svaki trenutak prilika za novi početak. Zahvalnost te vraća u sadašnji trenutak, tamo gdje tvoja snaga zaista živi. Kad kažeš hvala i misliš to iskreno, svemir odgovara s još više razloga za zahvalnost. Primijeti male stvari, osmijeh prolaznika, topli gutljaj kave, mir jutra prije buđenja svijeta. U tim trenucima rađa se čarolija, a vrata novih mogućnosti se sama otvaraju. Osjeti to, kao da te život upravo sada grli i šapće. Već imaš sve što ti treba. Iz tog mira, iz te zahvalnosti nastaje obilje. Danas odvoji minutu da kažeš hvala, bez razloga, i gledaj kako se tvoj svijet polako počinje mijenjati. Podijeli ovu poruku s nekim tko treba podsjetnik na ljepotu života